održano treće izdanje maškarane Povorke u autima, veselje zavladalo ulicama Rijeke. Počeo 10. ciklus edukacija za poduzetnike u Crikvenici. Grad Rijeka dodjeljuje potpore književnicima, donosimo detalje. U rukometni klub Zamet stigla 4 nova igrača. Sutra na Kvarneru pretežno sunčano, puhaće umjerena bura. Treće izdanje karnevalske Povorke okupilo je maštovito uređene aute te vesele sudionike. Cijela manifestacija odvija se u autima. Okupljanje je počelo na Trsatu, a zatim su sudionici prošli kroz cijeli grad. Je se zabavljate? Da. Prije 2 godine, u biti dok je bilo ono srce korona krize, smo došli na ideju da napravimo malo nekakvu zabavu mimo toga što ne smije biti distanca, to jest mora biti distanca. Pošto su se mjere ukinule, ove godine Povorku automobila predvodio turistički autobus na kojem su bila poznata karnevalska lica. Veliki su šur, polazimo cijelu Rijeku, evo tenka na Trsatu, pa kroz grad Marčeljeva draga i završavamo ispod stadiona na Kantridi, tako da cijelu Rijeku prođemo, malo zabavimo, malo ljude dignemo, pijevamo, plešemo, zabavljamo se, omašemo ljudima. Na Povorci smo zatekli i posjetitelje iz Zagreba. Došli smo posjetiti maminog brata da vidimo ovaj maskenbal i da se odmorimo od škole i vrtića. Ovaj maškarani događaj bogat je kreativcima koji svoje aute pretvaraju u prava umjetnička djela. Pa bilo je jedno 30 dana posla, to je došlo iz ničega. Jednostavno su se samo sjetili, počeli smo sa rezanjem krova i na kraju evo, završili sa ovakvim auspukom. Je, cure su radile, ove sve ribice su farbale i to sve, a nismo pretjerano puno, od jučer do danas. Ste sami farbali aute? Jesmo, kao i svake godine do sada. Već 10 let za redom idemo, uvijek se trudimo i želimo biti najbolji što možemo. Maškarani duh zavladao je ulicama Rijeke, a završetak maškarane Povorke bio je kod stadiona na Kantridi. Počeo je 10. ciklus edukacija za poduzetnike u Crikvenici edukacijom do uspjeha. Prvi dan održana su u gradskoj vijećnici 2 predavanja, a iduće 2 srijede održat će se još 4 predavanja. Vjerujem da će naši poduzetnici dobiti odgovor na sva ona pitanja koji ih u njihovom poslovanju muče. Mi smo i ove godine nastojali sve naše teme skrojiti upravo po njihovoj mjeri u suradnju s Udruženjem obrtnika grada Crikvenice i Vinodolske općine i Obrtničkom komorom Primorsko-goranske županije. Pripremili smo niz zanimljivih tema. Prvi dio predavanja obuhvatio je temu završni obračun poduzetnika u uvjetima inflacije i uvođenja eura. Đurđica Mostarčić, šaptačica poduzetnicima, usmjerila je poduzetnike na brojne primjere iz prakse koji bi se mogli svesti pod zajednički nazivnik što nam je donijela nova 2023. godina. Najveća promjena je definitivno Zakon o radu, pogotovo zato što se tiče na sve, odnosi se na sve poduzetnike, bili oni mali, srednji ili veliki. Mislim da je nekako najveće opterećenje evo upravo to što se sad trebaju isplatiti plaće do 15. u mjesecu i ono što je zapravo nekako ostala najveća rupa, da se sad tako izrazim, a to je da evo plaće po Zakonu o radu trebaju biti isplaćene do 15. dok je u Zakonu o doprinosima još uvijek ostala ona odredba da se doprinosi plaćaju do kraja mjeseca i tu je sad zapravo evo jedna nedoumica u gospodarstvu na koji način postupiti. Uvijek bi, ističe Mostačić, trebalo ići u korist radnicima. Drugom riječima do 15. uplatiti i doprinose i neto plaću, što već evo stvara velike probleme na terenu, jer je to jedan dosta značajan pritisak zapravo našim poduzetnicima. I što ako se ne plati plaća do 15? A onda morate do kraja mjeseca podnijeti obrasce koje trebate podnijeti, znači FINI, znači one isplaćene plaći i naravno evo predati pripadajući JOPPD obrazac, pa onda eventualno platiti kamate ako se to, sve ovisi o tome opet kad predate taj JOPPD nakon toga. Edukaciji se odazvala i vlasnica obrta za računovodstvene djelatnosti Mihaela Vujnović. Ali svakako potičemo ovo i drago mi je da se ova inicijativa toliko dugo i održala. Eto. Super. Znači ovo je korisno za poduzetnike? Naravno, u svakom slučaju. Jeste li prvi put na ovako nekoj edukaciji? Da, naravno.
svake godine idemo i svaki puta podržimo ovakvu edukaciju. Promovirajući aktivne politike zapošljavanja za tekuću godinu, izdvojena je tendencija prema zelenim i digitalnim radnim mjestima i programima. Na rasporedu je bio i problem iseljavanja, čije je rješenje ponuđeno pod mobilnost radne snage Biram Hrvatsku. Istina je da smo mi sada na našoj županiji je oko 7000 registriranih nezaposlenih osoba na zavodu. E sad ovisi, kad govorimo o sezonskim radnim mjestima, opet kažem, od zanimanja do zanimanja. Negdje će se donekle moći popuniti sa domicilnom radnom snagom, negdje su već sad poslodavci svjesni da se neće moći, opet ovisi od slučaja do slučaja. Projekt Edukacijom do uspjeha provodi se od 2014. godine. Njegovu vrijednost prepoznala je Europska komisija, stoga se o njemu može govoriti kao uspješnom projektu na europskoj, ali i nacionalnoj razini. Iduće srijede predstavit ćemo teme Hrvatske obrtničke komore, odnosno potaknuti sve naše posjetitelje na cjeloživotno obrazovanje i sve one mogućnosti kojim se zapravo pružaju kako na području Crikvenice, tako i Primorsko-goranskoj županiji, dok ćemo posljednje srijede predstaviti novi program mjera za poticanje poduzetništva s područja grada Crikvenice, te predstaviti temu u suradnji sa komunalnim poduzećem Eko Murvica, odnosno kako smanjiti mjesečne račune za smeće. U srijedu 15. veljače edukacija za poduzetnike u Crikvenici Edukacijom do uspjeha počinje u 18 sati u gradskoj vijećnici. Književna scena u Rijeci može se pohvaliti brojnim nagrađivanim autorima, kako bi piscima olakšao objavljivanje, grad Rijeka osigurao je novčane potpore za njihovo djelovanje. Slavimo 10. obljetnicu ove mjere, znači poticanje književnog stvaralaštva, uvedeno još u vrijeme, ajmo rečene, pretprošle krize, kada su na neki način pisci, spisatelji, književnici prepoznati kao jedna od najugroženijih skupina umjetničkih stvaratelja. Putem javnog poziva dodjeljuju se potpore za književno stvaralaštvo za 2023. godinu. Iz proračuna je osigurano 8000 eura. Bilo koji spisatelj koji pripada riječkoj književnoj sceni, znači ne mora biti ovdje rođena, može aplicirati bez obzira koji tip književnosti prakticira, mora poslati ogledni rukopis i u principu to je to. Rijeka je do pred 40 godina bila izrazito jaka i u izdavaštvu, a ne samo spisateljstvu. Sada je situacija znatno drugačija. Biti izdavač u Rijeci je jedan dosta zahtjevan posao, posao koji je težak, podrazumijeva dakle administriranje, podrazumijeva proizvodnju, podrazumijeva kontakte s autorima, podrazumijeva financiranje. Cijeli niz marketinških aktivnosti i alata koji su u većoj ili manjoj mjeri u Rijeci poprilično otežani. Čak 96% sredstava iz Ministarstva kulture i medija odlazi izdavačima u Zagrebu i najbližoj okolici, a svega 4% ostaje svim ostalim nakladnicima u Hrvatskoj. Primjer županija ima u svom kriteriju, na primjer, da financira, ali na primjer udruge, ali ne financira, na primjer, ono što većina izdavača jest, a to su trgovačka društva ili obrti. Zbog toga se autori nerijetko okreću izdavačkim kućama u Zagrebu, ali naravno ne svi i ne svaki put. Jedan od onih koji svoja djela objavljuju u Rijeci je i Vlado Simčić Vava. Moja ljubav je zaista potekla još od ranih dana, obzirom da sam paralelno uz bavljenje rock muzikom sam i studirao književnost i te dvije ljubavi sam zapravo osvojio prvi puta zajedno kad sam i objavio album Soundtrack. Postoje različiti načini kako se oformiti kao autor. Vava je primjerice član neformalne književne skupine Rilit koja djeluje već 10 godina. Kad bi čitali tekstove jedni drugima, onda bi dobivali i nekakve sugestije i to uglavnom dobronamjerne. Dakle, svaka kritika je bila, barem od strane onoga koju je izgovorio, na mjestu, a pitanje dakle autora, ono koji je pročitao, da li se složio s tim ili ne. Svaki tekst koji autor napiše zahtijeva takozvane beta čitače, koji pronalaze određene nelogičnosti te daju savjete za njihovo unapređenje. Ipak, ako se tek kreće na autorski put, dobro je početi s radionicama kreativnog pisanja. Ta platforma mi se čini idealnom za napredovanje u bilo kakvom smislu, dakle i autorskom, spisateljskom, kako god se to podrazumijeva. Za sve koji žele čuti više o ovoj temi, mogu uhvatiti riječke autore na Noći velikog čitanja, koja će se održati u petak 3. ožujka u Filodramatici s početkom u 20 sati. Ulaz je besplatan.
dopri ta vrata, pušti sunce da se torna. Daj, daj si kuraja, dopri oči, sve grdo pasa. Stihovi su ovo nove pjesme naziva Dopri oči, u kojoj nakon 20 godina ponovno surađuju Livio Morozin i Alen Vitasović, s kojim smo tim povodom danas razgovarali. Premijeru pjesme Dopri oči prati video spot prepun simbolike koji se može pogledati od danas na YouTube kanalu Dancing Bear Records TV-a, gdje se već nižu pozitivni komentari i raste broj pregleda. To je jedna pjesma pozitive. Treba pobjeći iz mraka, iz ružnih stvari, treba izaći na sunce, otvoriti oči, a ne samo živjeti negdje sakriven u ovim teškim vremenima. Naprimjer, bila je korona, pogotovo mi glazbenici, imali smo dosta problema, dvije godine se nije radilo i sad sam odlučio da napravim jednu pozitivnu pjesmu, da lijepo izađem na sunce, otvorim oči i živim život punim plućima. Pjesmu Dopri oči osvježile su domaće glazbene snage, producenti Marko Graber i Ivan Arnold, s kojima Vitasović bilježi već četvrti uspješni singl, dok je ideja za spot došla od Daniela Bartolića. Sve četiri spota je do sad on snimao, meni jako, jako lijepo surađivati sa njim. To je njegova ideja uz Marka Grabera isto. Dani stari si preka, da dok smo živi, smrti mi, a kad umrem, nas više. Kisna će bi bilo da se oni put izmo skupa peljali u kurijeri iz Vodnjana do Pule. Ma da naska mi je to sve kaj u magli, mi se para da su te kante, sada starije, starije i od nas sami. Tekst je sastavljen od mojih nekih, ja i Marko Graber smo iz istog sela, iz Urbanići, često pričamo zajedno, popimo piće i on uvijek nešto zapiše, neke moje bisere koje ja izvalim, onda od toga sastavi suvisli neki tekst. Tako je nastale oštarije, su mi zapali, kad sam ja bio tužan da će sutra zatvoriti oštarije, nastala je pjesma, nažalost oštarije su stvarno zapali. Sad isto tako, Dopri oči, priča o meni i Liviju, kako smo se našli na autobusnoj stanici u Vodnjanu, došli u Puli, na Radio Pulu i počeli surađivati, da se onda nismo sreli u tom autobusu, možda ništa ne bi bilo. Uglavnom, to su sve nekako autobiografske priče, sve moje četiri pjesme. Uz prethodno objavljene hitove Ili si ili nisi, U dušu i oštarije su mi zaprli, nova pjesma Dopri oči najavljuje i skori izlazak Vitasovićevog albuma Feniks. A oni koji popularnog pjevača žele čuti uživo, imati će priliku za to sljedećeg vikenda na pulskoj Portarati. Rukometni klub Zamet predstavio je četiri nova igrača. Emocije su vrlo velike, to je jedan poseban dan za mene, pošto sam ja Zametovo dijete. U Zametu sam već 10 godina, nisam mijenjao sredinu, od uvijek sam ovdje i bio mi je san uvijek potpisati za Zamet. Privilegija igra za rukometni klub Zamet i nositi to ime na adresu. Ovo mi je prvi profesionalni ugovor, tako da ovo ću sigurno pamtiti jedno dugo vrijeme. Osim Perkova i Kezića, za rukometni klub Zamet zaigraće i Černeka i Tomović. Planovi za dalje su veliki. Naš cilj je u da potaknemo rad u omladinskom pogonu, da što više ovako mladih reprezentativaca i mladih igrača završi u prvoj ekipi. Već smo neke stvari počeli sprovoditi u djelo organizacijom prezentacije rukometa za predškolsku djecu, kojih je bilo oko 90-ak u dvorani Zamet. I mi želimo poslati poruku da želimo biti klub u koji će sutra naši sponzori, naši prijatelji kluba i svi drugi, bilo koje pitanje koje nam postave, imati na to odgovor od nas. Znači, bile to financije, bilo to neke odluke, želimo u potpunosti biti otvoren klub za javnost.
Želimo se upoznati, naravno sad na to nećemo trošiti vrijeme, ali tu je zapisano kako smo klub zatekli u, neću reći rasulu, ali u dosta lošem operativnom stanju. Želim reći da smo tu operativnu organizaciju već dosta doveli na jedan nivo da, da to na nešto liči, naravno da ima prostora za napredak. Prezentacija će se održati i za učenike osnovne škole Kantrida i Zamet. Cilj je da se što više djece potakne na bavljanje rukometom. Nakon 92 dana nogometaši Rijeke ponovno će odigrati domaću utakmicu u Supersportu HNL-a. Na Rujevicu u okviru 21. kola sutra stiže Gorica. Konačno igramo pred svojom publikom. Tri smo igrali u gostima. Imamo jednog, pa reći ću, zahtjevnog protivnika zato što svi ovih dana su već obilježili 3 boda. Ali pošto ja uvijek pušem na hladno i iskusan sa više ovome, znam da moramo odigrati jednu od, pa do sada najbolju utakmicu. Moramo biti 100% koncentrirani, fokusirani i da radimo ono što se dogovorimo. Gorica se bori doslovno za goli život i naravno da će doći s nadom i vjerom da mogu nešto uzeti. Igramo protiv Gorice, koja možda jest zadnja, ali važno je da ne shvatimo ovu utakmicu olako. Ne smijemo ih podcijeniti jer oni možda jesu zadnji, ali na kraju krajeva i mi smo ti koji se dižu iz donjeg dijela tablice. Tako da mislim da u ovoj ligi više nema lakih bodova, nema sigurnih utakmica. Utakmica u nedjelju počinje u 17.10.